Recite nam za početak nešto o značaju pazinskih odluka. Sve sam rekao za govornicu. I stvarno ne bih ponavljao. Više nemam ništa za govornicu. Možemo onda na drugo. Onda ćemo na druge teme. Okay. Mislim, sve ste snimili. Da, da, jesu. To je to. Malo glasnije budi, možda. Oko Ustavnog suda je li Vrhovnog suda. Vrhovnog suda je li postignut dogovor s premijerom? Sve sam rekao. Sabor bira, oni će odlučiti što misle da je ispravno. Ja im predlažem da izaberu Dobronića. To ću predložiti. Kako komentirate Vučićev prijedlog da svi Srbi, uključujući i ove iz regije i dijaspore, dakle 15. rujna na Dan srpskog jedinstva, da sve kućama evo istaknu srpsku zastavu, smatrate to provokacijom? Gledajte, postoji jedna poslovica Bosna, Srbija prije svega. Znam da je malo dosadno što ponavljam te poslovice, ali u nekim narodima poslovice su naprosto nevjerojatno precizne, zvučne. Dakle, kaže i besposlen pop i jariće krst. Dakle, ja stvarno ne mogu vjerovati da nemaju važnijeg i pametnijeg posla, na primjer, ekonomski razvoj države u kojem Srbija zaostaje. Hrvatska ne napreduje kao što bi trebala i nismo s tim nikad zadovoljni, ali to opet nije moj posao. Dakle, to je njihov posao, ali ovo stalno talasanje nekakvih nacionalnih, da, provokativnih osjećaja, naprosto ne vodi nikako. Ja sam tu za govornicom rekao da je Hrvatski pokret u Istri za ujedinjenje sa Hrvatskom, sa maticom, odnosno spajanje, jer Istra je za nas, za Italijane nije, ali za nas je Hrvatska, da on bio nacionalan, prije svega nacionalan, tek onda antifašistički, ali nacionalan, pa čak i nacionalistički, ali nikad šovinistički. Dakle, uvijek se tu znala neka granica i to se na kraju krajeva i vidi svih ovih desetljeća nakon što je Istra promijenila svoj etnički sastav. Ne mogu reći kao da se ništa nije promijenilo, jer iz perspektive jednog Talijana to nije tako, ali ostalo je nekako normalno. Dakle, upravo zato što se ljude nije huškalo. E sad, ispaše da sam rekao da srbijanski predsjednik huška ljude. Ne mislim to, ali mislim da bi trebao imati pametnije posla. Jer na to se onda valjda očekuje da svatko od nas reagira nekakvom retorzijom ili nekakvom svojom ekvivalentnom mjerom. I onda imamo nešto na čemu gospodin Vučić živi i klija već 20-30 godina, a kako je relativno mlad čovjek, puno još godina pred njim. Dakle, smišlja šta će raditi, pa onda smišlja ovakve sitnice zabavne. Jednom riječu, bez veze. Ja uopće neću pozivati Srbe u Hrvatsku ili Hrvatske Srbe, neki ljudi sami procijene kako je to, koji su pravi motivi tog poziva. Tako se ne gradi jaka država. Utjecajna, moćna, sve ona deziderata koju svaka država želi, Srbija posebno, a nije ostvarena. Smatrate li provokativni možda i posjet patrijarha danas i Jesenovića po filmu? Zašto bi danas njegov posjet bio provokativan? Što je bio prije jedan dan u Crnoj Gori, pa je danas. Pa dobro, on je patrijarh Srpske pravoslavne crkve. U Crnoj Gori smatraju ne bez argumenta da bi trebala postojati i Crnogorska pravoslavna crkva, zato im je potrebno priznanje Carigrada, odnosno Istanbula, to baš neće tako lako dobiti, to je sve politika. Dakle, dolazak patrijarha Srpske pravoslavne crkve danas, ne znam šta bi vam rekao, ja sam s njim imao relativno korektan, dobar odnos. Dok je on bio mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, moja prethodnica, gospođa Grabar-Kitarović, je čak na jedan od zidova u uredu u kojem sam danas ja stavila jednu repliku ikone koju je on darovao. To je sada na zidu, ja to nisam micao. Recimo, nema ničeg katoličkog na tom zidu, dakle, samo državna obilježja. Kako ja uvijek gdje dolazim, u principu, pokušavam, svjesan prolaznosti vlastite prije svega i prolaznosti života i svega materijalnoga, ne mijenjati previše, ne prtljati, ne ostavljati nekakav svoj trak po svaku cijenu, da sam ostavio i to. Nadam se da to neću morati micati, to je već 100 puta. Treba cilj, dakle jasan cilj. Koji je cilj ovih maski? Je to smislio neki profesor matematike, zaštite na radu, mislim nekakav duhovni lider, dakle reci mi koji je cilj? Cilj je iskorijeniti, pobijediti potpuno virus, to je nemoguće. Ali bar mi reci onda koji je cilj. Njegov interes, dakle. Ja sam cijelo vrijeme govorio, natjerati ljude da se cijepe. Ili im priprijetiti gubitkom posla, gubitkom službe, u državnoj službi. Je
jako sklizak teren. I to je poigravanje, dakle, kao ovo poigravanje sa zastavama. To uvijek izazove nekakvu kontrareakciju. Gledajte, evo vam primjera, dakle, ja sam ovih dana, imam mamu koja je već duboko u 80-ima, praktički, je, i sad treba njega. I jedna osoba je dolazila iz jedne gradske ustanove, da sad ne kompliciram, pa onda nije dolazila, pa se mama vratila sa mora i onda mi je danas mama rekla da u stvari ta osoba nije cijepljena. To je žena srednje godine. I sad ja razmišljam i kažem, čuj, ja u stvari ne znam koja je kome veća prijetnja, ona tebi ili ti njoj. Ti imaš 85-u, cijepljena si, mislim, cijepio je djelotvorno. Ja se u stvari čudim toj osobi, toj ženi, toj patronažnoj sestri, koja se izlaže takvom riziku, dolazeći k tebi, ti isto možeš zaraziti. Šanse su manje, ali moguće i to, ne. Tako da vidite koliko je to zapetljano sve skupno. Na kraju smo zaključili u stvari da možda uopće nije problem u toj ženi. Odnosno da to ne bi trebalo biti problem. Vidjet ćemo, ne. Dakle, bitno je da se ti cijepiš. I to stalno govorim od početka. Zaštiti sebe, misli na sebe. I to je najbolji način, a nije sebičan, naprotiv, da pomogneš i drugom. Ove fore misli na druge, to je u skladu, ono, s geslima petoljetke pionirskog pokreta komunističke partije, ono, osobna agitacija, najbolji primjer, ne. A što kad je reći o zdravstvenim radnicima? Misli lokalno, djeluje globalno, to, molim. Što kad je reći o zdravstvenim radnicima i obrazovnim radnicima? Pa evo, ovo je zdravstvena radnica o kojoj sam upravo. Dakle, ova parabola, to je priča o zdravstvenom, to je stvarna priča o jednoj zdravstvenoj radnici, koja na kraju zaključujemo u stvari najveći problem samo sebi. Dakle, ti se cijepio i zaštićen se. I sad, možda nam premalo govore u životu, u školi, općenito, da ćemo umrijeti, da smo prolazni, da smo smrtni i da nismo nikad živjeli bolje, sigurnije, zdravije, da nam perspektiva nikada nije bila bolja, dakle što se tiče prognoze trajanja životnog vijeka, ali da na kraju đavo dođe po svoje. To je to. Ovako, ako se cijepiš, bit će dobro. Dakle, ne, nisam za obavezno cijepljenje. I to ne zato što da se nekom ne zamjerim, jer kao što znate, to mi nije u prijemu. Dakle, zamjerit ću se ako treba, je to brutalno. Bez veze. Naprosto, kako ćeš natjerati ljudi? Sam gledam šta rade u Americi, dakle, odjednom federalna vlast, a sve se od tamo prelijeva ovako, da se ne bismo ni lagali. Dakle, to ima ogroman utjecaj što se događa u Americi i na Europu i na nas. Odnosno, mi moramo kopirati neke stvari, ne možemo reći, bit će samo ovako. Bez obzira što možda mislimo drugčije i tu je naša vlada u nekom zadanom prostoru. Nema oni puno prostora za kreaciju. Naprosto, dakle, sad su zaprijetili ljudima sa federalne razine da se moraju cijepiti, zato jer se valjda netko prepao da ima previše zaraženih, ali ljudi u stvari umiru oni koji se nisu cijepili. Među onima koji su cijepljeni, dakle, od ukupnog broja novo umrlih od COVID-a, zbog COVID-a, s COVID-om, manje je od 1% ljudi koji su cijepljeni, a ti koji su cijepljeni, a umrli su svejedno, su imali nekakve druge poteškoće. Šta nije jasno? Čemu maska? Jer ne znam, je li ustavno pitat nekoga jer se cijepio? Možda čak i nije. Nemam pojma. Onda se vodi evidencija o tome. Ali isto tako znam, ako sam sad cijepio, da mi je sasvim svejedno, jeste vi cijepljeni ili niste. Sasvim da se. Želite se cijepiti, želite se cijepiti. Kad bi ulazio u to, a nema neke velike prijetnje, ja ne vidim, posvadio bi se s nekim svojim prijateljima koji se ne žele cijepiti. A s obzirom da su bili prijatelji 50 godina, mogli bi ostati ovoga i proći ovoga. Evo, okay. To je već treći, četvrti put, 5 dana za redom da pričam istu stvar, ali ako se nešto ne lijepi i nešto ostane kao poruka, možda se neko složi sa mnom. Dakle, nije stvar ustavnosti ili neustavnosti, nego je stvar zaista zašto. Zašto vam će tjerati ljudi da se cijepe, ako imamo cijepanje koje funkcionira? Prestane li funkcionirati? Imamo novi problem. Nova bolest, nova kuga. A za sad nije tako. Mislim, ovo pitanje je u smislu, stari ljudi bolesti dolaze u bolnicu, sve sestre nisu već cijepljene, mogu zaraziti bolesnike. Pa, te sestre, kad već govorimo o sestrama, bi se možda trebale testirati. Možda bi svo osoblje u bolnicama trebalo nositi maske. A? Upravo zato. I to prek nosa. Kao i perlofinta. Dakle, o tome se radi. Dakle, ima i tu rješenje. Ali,
Mislim da smo ušli u jedan cirkus naprosto iz bezumljenosti, polu ludila, kojem ne znamo kako izaći s njim. Neki su se ljudi naprosto ono uživili svoje smiješne uloge. Biće opet samo kapljanje, bili su generali.